Poštovani Vukovarci, ja sam doktorica medicine Kristina Bartolić-Smode, predsjednica sam gradske podružnice HSP-a Vukovar i nositeljica liste za Hrvatsku stranku prava. Kroz svoj program HSP će se baviti rješavanjem najbitnijih problema za građane Vukovara, a to su prvenstveno razvoj gospodarstva i smanjenje nezaposlenosti, zatim rad na ostanku mladih i obrazovanih u gradu Vukovaru, unaprjeđenje infrastrukture grada, također bavljenje sadržajima sportskog tipa i naravno unaprjeđenje turizma. Kroz svoje političko djelovanje Hrvatska stranka prava će i dalje zastupati ona iste stavove i stajališta koje je zastupala kroz zadnje dvije godine od kada smo neovisni i samostalni od ostalih koalicija. Zbog svega navedenoga i zato što pravo i pravda u rukama HSP-a nikada se nisu morali i nikada se neće crveniti, izađite na izbore, glasajte za listu broj 6 i vukovarske pravaše.